Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jedno izdanje Artistre. U večerašnjoj emisiji vodimo vas na interaktivnu izložbu učenika osnovne škole Centar Volim povijest, održanu u galeriji Arheološkog muzeja Istre C8, te u knjižnicu grada Vodnjana, gdje je organiziran dvojezični književni susret sa pulsko-vodnjanskom novinarkom, književnicom i prevoditeljicom Karlom Rotom. Interaktivna izložba Volim povijest, koju su učenici i nastavnici Pulske osnovne škole Centar pripremali dvije školske godine, nedavno je predstavljena u galeriji C8 Arheološkog muzeja Istre. Krenulo je vrlo spontano, a dobre priče spontano se preuzimaju dalje. Mi smo kao osnivači jako ponosni na našu školu, osnovnu školu Centar, na sve djelatnike, na ravnateljicu i učenike koji su zaista izradili lijepe eksponate i približili tu povijest i ljubav prema gradu, prema povijesti, prema školi vrlo ovako pipljivo i bilo nam je zaista nekako u obavezi, žao nam je bilo da taj sav materijal jednostavno završi u nekom šofitu ili nekoj kantini. Puno je tu sati truda, osmišljavanja, kreativnosti i mislim da je ispravno da se to izloži makar još na samo 2 tjedna. Evo, gospodin ravnatelj Arheološkog muzeja Istre nam je ustupio ovo, recimo, 2 prazna termina i mislim da smo napravili jako dobro djelo upravo toj djeci, učenicima koji su jako puno radili na tome. Evo, još jedan put prilika da svi oni koji nisu bili i na moć muzeja u školi, da još jedan put prošetaju. Oni su to ne samo izradili, oni su to naučili prezentirati. Tako da veliki benefit ove predstave, odnosno ove izložbe, je upravo u toj, ja bih rekla, neformalnom učenju prezentacijskih vještina. Oni, osim gradova kojeg jako dobro su savladali, naravno, ali cijelu prezentaciju, oni vas vode kroz cijelu tu izložbu, roditelji su bili uključeni. Mislim da, evo, kao Pula i kao jedan vrlo uspješan projekt, mislim da je ispravno da bude još jedan put viđen i izložen u našem gradu. Na izložbi, čiji je cilj popularizacija povijesti i poticaj kreativnom radu, može se vidjeti koliko su truda i entuzijazma učenici uložili u istraživanje povijesnih podataka te u njihovo inkorporiranje u eksponate, makete, modele i igre koje su osmislili, izradili i oslikali. Koji je bio tvoj zadatak na ovoj izložbi osnovne škole Centar Volim povijest? Ja sam bio duždi, bio sam u srednjem vijeku. I tamo sam po učionicama vodio ljude i uokolo i objašnjavao im. Znači ti si bio zadužen da ljude malo upoznamo sa srednjim vijekom? Da. Možeš li onda nas u kratkim crtama upoznati i predstaviti nam srednji vijek? Može. Primjer, ovo tu iza je doktor Kuge. On je bio doktor u srednjem vijeku koji je liječio kugu, a kuga je bila jako smrtonosna bolest od koje su umrli jako puno ljudi. Ovo tu je Aja Sofija, ona je prvo bila kršćanska crkva, pa džamija, pa, a danas je muzej. Ovo tu je Venecija, ona je grad na rijeci, tada i danas se koriste gongolama da idu i imaju trgovinu na rijeci, ovo je štićenik Venecije, Sveti Marko. Ovo tu je dolazak Hrvata u Hrvatsku, pozvao ih je bizantski car Heraklije da iz Dalmacije istjeraju Avare, zato li su mu bili prijetili, a znao je da su Hrvati jaki. Ovo tu je feudalizam, to je bio, ovako izgledalo selo u to doba i točnije feud. Feud je bilo vrijednost po kojem se mjerilo bogatstvo, a ovo tu je Europa u srednjem vijeku kad je točnije pad zapadnog Rimskog carstva i početak srednjeg vijeka. Ona tamo je Aja Sofija, ona je bila znak Italije i Pize, točnije ove kositoranje u Pizi, to je bio znak Italije i Pize, ono tamo je tiskarski stroj. Oni su u srednjem vijeku prvi su napravljeni tiskarski strojevi zato da pomognu tiskat knjige. Čekaj, moram priznati da si ti jako puno toga nabrojao i naučio. Si ti sve znao ovo prije izložbe? To smo u stariji, u šestom se učili u srednji vijek, pa sam na satu naučio sve to. Jel možemo reći da si sad stručnjak za srednji vijek? A ne baš, ima dosta stvari, puno ima ratova u srednjem vijeku pa se ne mogu baš svi naučiti.
Kad bi ti odvojio jedan povijesni period, koji bi tebi bio najzanimljiviji? Je li to srednji vijek kojeg si baš ti predstavljao ili možda neki drugi? Meni je možda prapovijest, zato jer je tad sve počelo. I to mi je ful zanimljivo, pošto su tad ljudi su tek tad počeli izumiti vatru i u stvari su svi izumi počeli prapovijesti ljudi. Reci mi, što za tebe znači, evo osobno, i što vi pričate u razredu, kakav je osjećaj što je vaša izložba ovdje u galeriji C8? Mi smo bili začuđeni kako, zašto će tako poznati muzej imati naše radove od prvog do osmog, a ne neke iz srednje škole. Mi smo se potrudili, svi su radili prvo do osmog, sve potrošili smo sate, znači i dodatno smo još dolazili da napravimo sve ovo. Imali smo, svi su stari radili učenici. Si ponosan? Jesam. Ponosim se mojim razredom, mi smo najviše, svi su razredi puno glumili, ali moj razred se baš puno potrudio. Izložba je izvorno predstavljena za Noć muzeja kada je u 7 učionica osnovne škole Centar predstavljeno 7 povijesnih razdoblja, dok se izložba održana u galeriji C8 fokusirala na 4 povijesna razdoblja. Arheološki muzej Istre u principu djeluje u zajednici i on je sastavni dio zajednice i na neki način mora vraćati zajednici ono što je potrebno. Mi već i trenutno imamo izložbu koja se zove Znanost narodu, koja prikazuje 70 godina pedagoške djelatnosti Arheološkog muzeja Istre, ali ovo je jedan najbolji način na kojim se može tako nešto i dalje ostvarivati. Znači, često arheološki surađuje i kreće kao nekakav inicijator, kao neki proaktivni čimbenik koji djeluje baš na pedagoški, na osnovne škole, na vrtiće, na srednje škole, da oni sudjeluju u razumijevanju, stvaranju, ljubljenju i prihvaćanju povijesti. Međutim, ovaj put je došlo na obrnuti način. Sama škola je kroz svoj nastavni program, ali i kroz način da se iskaže ljubav prema Zaječaju, napravila jednu ovakvu izložbu, tako da nam je drago da baš kroz jedan partitivni pristup, kroz način suradnje direktno sa školom, kroz vođenja koje će djeca raditi u ovom prostoru, pokaže kako se i na koji način treba voljeti svoj Zaječaj. Evo, rekli su mi sami učenici da su iznenađeni što ste baš njih primijetili i pozvali, ono, osnovna škola pa izložba u jednoj galeriji C8. Što reći o samoj izložbi? Pa, mene su moji djelatnici napomenuli da moram pogledati izložbu u školi, da imam vremena do petka i da je stvarno su na odličan način napravljeni jedna njihov način, njihova vizija povijesti, ne samo grada nego i svjetske povijesti. I u petak se jednostavno prolazi između različitih trčanja i naglašavanja Noći muzeja tog dana, otišao pogledati izložbu i ostao zaista iznenađen. Prvo, sveobuhvatnošću i način na koji su dječje ruke uz mentorstvo profesora u školi napravili prikaz povijesti, ali ono što je meni ostalo kao još bolja stvar, a to je, ja sam se pustio djeci da me provedu kroz izložbu i njihove dječje riječi, razumijevanje povijesti, njihova vizura, način na koji su to ozbiljno shvatili i kako se jednostavno su me prebacivali od vodiča do vodiča bez sekunde pauze, je meni bilo nešto što daje jednu posebnu notu cijeloj ovoj izložbi i u tom trenutku znam da su bili tražili prostor da bi se moglo ta izložba još prezentirati dalje po završetku svega toga. Rekao sam da se mora pružiti način da se i ostali građani naše vide i da shvate na koji način se u stvari voli svoj Zaječaj. Tijekom pripremanja izložbe učenici su učili kroz igru, što im je značajno olakšalo razumijevanje gradiva. Izložba Volim povijest stvarno je obuhvatila različite periode, velik, širok spektar povijesti, ali time i obišle su gotovo sve škole, vrtići u Puli. Ovo je ipak jedan korak dalje, sada u galeriji C8. Što reći evo kao ravnateljica? Pa za nas je to, evo šta da kažem, jako smo uzbuđeni, ponosni smo na našu djecu, roditelje, učitelje. Evo, zajedno smo doprinijeli tome da evo ostvarimo ovako jednu veliku priču. Počeli smo sa malom pričom kroz nastavu, odnosno od same nastave povijesti. Tu su se i dalje uključili svi ostali i došli smo do malo većih razmjera, znači do samog projekta. Možemo li reći da je ovo pravi primjer škole za život, znači odmaknuti se od onog tipičnog nastavnog programa u klupama i malo izaći iz onih okvira koji djeci vidimo da dosta dobro paše, odgovara? Itekako škola za život. Oni puno bolje na ovaj način i razumijevaju, pamte, uživaju i kroz igru što je njima
blisko, puno, puno toga i nauče, puno im je lakše i evo, šta da kažem, uživaju i neka tako i dalje bude, ali nije to svrha, svrha je, znači, svrha je ponavljanje, odnosno nova saznanja, nove spoznaje i pripremanje za život. U stvari, oni su već ušli u život. Kao što smo već rekli, izložba Volim povijest premijerno je izvedena u osnovnoj školi Centar, gdje smo razgovarali s jednom od koordinatorica projekta, učiteljicom hrvatskog jezika i povijesti Sonjom Perković. Ne znam izbrojati sate koliko smo proveli radeći ovo. Ideja je zapravo krenula pre nekih godinu dana sa mojim kolegicama Inom i Borkom, koje zapravo su isto, znači, predaju hrvatski povijest kao i ja. Mi smo zajedno došli na ideju kako bi mogli popularizirati povijest. Tako da smo zapravo osmislili ovu izložbu koja je eto sa vremenom zapravo poprimila ovakav izgled kakav ima danas od naše prvotne ideje. Učenika koji su sudjelovali ovdje u izložbi, znači zapravo cijela škola. U nadoljem katu nalazi se izložba učenika od prvog do četvrtog razreda, isto kroz povijest, ali oni su se bazirali na starom gradu, dakle jezik staroga grada. A mi od petog do osmog razreda smo se bavili povješću od nastanka svijeta do 21. stoljeća, tako da ovisno o razredu kojem učenici pripadaju, zapravo su svi u tome sudjelovali. Neki radovi su napravljeni za vrijeme nastave, pa na primjer kada bismo obrađivali neku temu, onda bi određeni učenici dobivali pojedine zadatke i onda bi zajedno zapravo sastavili taj nekakav rad. Nešto su zapravo dobivali za samostalni rad, gdje je svaki učenik dobio određenu temu koju mora obraditi i onda kasnije prezentirati u razredu. To je bilo jedan isto zanimljiv dio projekta gdje su oni samostalno nešto izrađivali. A drugi, to je treći dio, najveći dio je zapravo bio na dodatnoj nastavi, gdje su učenici tijekom tjedna dolazili na nastavu poslije odnosno nakon nastave, gdje su zapravo izrađivali određene aspekte toga. U početku je to bilo jednom tjedno, ali ove godine je 3 sata dnevno. Svaki dan nakon nastave 3 sata dnevno smo to radili. I onda zapravo najteži bio ovaj tjedan, jer je ovo ipak škola i svaka učionica imala svoju nastavu, tako da smo sve ovo stvorili, sklopili u 2,5 dana. Svaka čast. Trud se, pretpostavljam, i te kako vidi, mislim, ja ga vidim, čujem i komentare da su ljudi oduševljeni, svatko se hvata za neki detalj, toliko je detalja da se zapravo se pitanje postavlja ko je došao do svih tih ideja. Puno toga što je naravno važno kroz povijest je obilježeno, ali i toliko nekih simpatičnih dosjetki je ovdje da je stvarno nevjerojatno da se neko sjetio svega. Istina je, ali znate što je ono, uvijek se mislite, znate koliko mi toga još nismo prikazali i onda svaki dan, hajme još to moramo i svi ti detalji. Neki su napravljeni, ali nažalost nisu svi, iako smo željeli. Tako da nadam se da se ipak vidi nekakva cjelovitost, kakav nam je bio i plan. Možemo li saznati kako su koncipirane učionice, odnosno što smo to htjeli pokazati, odnosno što ste pokazali ovih 7 učionica, ali tako? Znači, u predvorju mogli ste vidjeti vremenski stroj, koji je zapravo zamišljen tako da se može kroz njega proći i putovati u prošlost. I onda ste kroz nekoliko učionica, zapravo točnije 7 učionica, mogli kroz određeno vremensko razdoblje pogledati što pojedinom vremenskom razdoblju pripada. Pa imamo prapovijesnu učionicu, učionicu Egipta i Mezopotamije, učionicu antičkog svijeta, zatim srednjovjekovnu učionicu, novovjekovne dvije učionice, jer jedna prikazuje nekakav politički dio, druga više znanstveni dio i posljednja učionica 20. stoljeća. Tako. U sve to puno je uključeno djece, puno profesora, vas nastavnika, ali ovo što ste na početku spomenuli, to mi je ono najzanimljivije, to je da ste htjeli prikazati povijest nekako zanimljivijom. Povijest zna često, nažalost, u školama biti kao neki dosadan predmet koji se previše buba, davne činjenice koje već polako zaboravljamo, koje smatramo da su nebitne, pogotovo danas kad informacije kolaju jako, jako brzo. Kako su učenici prvenstveno zadovoljni radeći na ovoj izložbi? Pa zapravo u današnje vrijeme djeca manje izrađuju stvari svojim rukama u odnosu na nekako prijašnje razdoblje. Ali učenici koji su s nama, oni uživaju u kreativnom izražavanju. Zapravo oni jako lijepe stvari izrađuju. Vidite jako puno stvari ovdje, to su učenički radovi. Doduše neke jesu uz našu asistenciju, ali to ne bismo mi mogli učiniti bez djece, naravno. To su sve većinom učenički radovi koji su eto, neki su nastali samo njihovom inicijativom, imam ideju i naprave. A neke su, dakle, uz naše, recimo, vodstvo. U
U knjižnici grada Vodnjana organiziran je dvojezični književni susret kojim je započeo novi program naziva književne večeri s vodnjanskim autorima. Susreti s piscima u knjižnici Vodnjan uskoro će, kako navodi njihova organizatorica i moderatorica Vanesa Begić, obilježiti 5 godina rada tijekom kojih su održane brojne književne večeri. Do sada su gostovali uglavnom istarske pjesnikinje i pokoj pjesnik, no uglavnom pjesnikinje su prevladavale. Ovo sada smo se usredotočili na autore i autorice s vodnjanskog područja jer znamo da je Vodnjan i vodnjanština bogat značajnim ličnostima od povijesti na ovamo. A Karla Rota je svestrana književnica, novinarka, urednica, prevoditeljica i dakako da je vrlo važno predstaviti njezin poetski, prozni opus i opus za djecu i sve što je do sada stvarala. Što je još u planu nakon ovog susreta? Za sada se ne opterećemo rokovima i datumima, ali zasigurno će biti još književnih susreta s vodnjanskim autorima, o čemu će svi biti pravovremeno obaviješteni. U čemu je bogatstvo vodnjanskog dijalekta? A ima nekoliko vodnjanskih dijalekata, tu je istrovenecki dijalekt, istriotski dijalekt, jer je upravo Vodnjan jedan od tih jezičnih otoka i za istriotski ili istroromanski dijalekt, dijalekt koji sve više izumire, u Puli ga već jako dugo nema, a mjesta gdje se govori su još Galižana, Šišan, Bale, Rovinj i Fažana, i to je posebna vrsta govora, zatim govori se tu i čakavski, talijanski, hrvatski, mnoštvo jezika i dijalekata. Dobro, što biste nam vi rekli, što je nešto najuobičajenije što se čuje na ulicama Vodnjana u dijalektu? Ma, neka mješavina. Rekla bih da je to neka mješavina raznih dijalekata, upravo i prožibanja kultura i raznih kulturnih slojeva. Prva gošća programa bila je pulsko-vodnjanska novinarka, književnica i prevoditeljica Karla Rota. Mislim da večeras počinje jedan ciklus susreta sa vodnjanskim autorima i eto, zapala me čast da ja budem prva u toj seriji. Razgovarali smo o tome prigodom jedne druge večeri predstavljanja nekih drugih knjiga. Đana je rekla, pa čekaj, mogli bi to napraviti. Ja sam rekla, dobro, zašto ne? I kaže, ali ćeš početi ti? I onda sam rekla, wow, zašto da? Ali u principu ne, jedna, pretpostavljam, lijepa inicijativa, jer ovako, te prilike susreta nisu baš toliko česte. Što mislite, zbog čega nisu ti susreti tako česti kao što bi možda trebali biti i možda bi ih svi više željeli ili češće? Ne bi znala reći. Ponekad mislim da je to zbog toga jer novinar sam po struci, tako da uvijek bježim u novinarstvu. Možda knjige u papirnatom obliku nisu više toliko moderne, možda ljudi preferiraju neke druge vrste, neke druge vidove. Međutim, ako ljudima ne nudite, niko neće se sjetiti posegnuti za papirnatim knjigama. Tako da u principu treba krenuti, pa neko će se uvijek priključiti. Koliko često ste vi imali ovakve susrete direktne sa publikom? Pa imala sam kad sam predstavljala knjige koje sam ja napisala, one koje sam uređivala, one koje sam prevela, tako da, da, bilo je dosta susreta. I kako obično izgledaju ti susreti za vas, što izvučete iz njih onako možda kao neku pouku za dalje? Meni su ti susreti jako lijepi, jako topli. Možda nije ona veliki broj publike recimo, ali to apsolutno ne znači ništa, jer ovako imate jednu veću toplinu, osjećaj da razgovarate na pertu sa tim ljudima koji su došli vas slušati iz nekog određenog razloga. Da li zato što su nešto pročitali pa im se sviđa, da li zato što im se sviđate vi kao osoba, nadam se da je to drugo u pitanju prvenstveno. I ostavljaju vam uvijek jedan onaj lijepi osjećaj susreta, one 2-3 riječi koje možete razmijeniti s nekim i fali nam knjiga, fali nam ono susreti s ljudima, razgovori, mobiteli će nas uništiti ako već nisu.
Na putu su, ja mislim. Barem na putu uništavanja ovih susreta uživo. Što bi bilo specifično da biste vi izdvojili u vašem radu u smislu samog pisanja, znači u jeziku? Dakle, ja pišem na talijanskom, napisala sam, publicirana je u stvari jedna knjiga pripovjedaka, to su kratke pripovjetke. Neko kaže da je to nešto pozitivno, ja kažem da je to profesionalna deformacija, jer u poslu morate velike vijesti sažeti u nekih 20-ak, ne znam, jednu karticu, kartica i pol. Tako da možda ta kratkoća, recimo, iznošenja tih misli. Knjiga se zove Feminile Singolare, nije nova knjiga naravno, to su pripovjetke u ženskom licu jednine, dakle različite žene koje analiziraju jedan određeni trenutak svog života, koje ne daju odgovore na taj problem koji ih je zadesio, tako da svaki čitatelj u principu može nekim svojim putevima misliti, a što bi ja da se to meni desi. I onda su nekoliko pripovjedaka za djecu, njih obožavam jer to je bila čista igra, to je stvarno bila čista igra. Prevela sam nešto s hrvatskog na talijanskog, s talijanskog na hrvatski i neke sam knjige uređivala, kuharicu, bodnjansku kuharicu, Dinjanu Nisekoli. Ma ja u principu obožavam knjige, mislim kako god se okrenem, šta god knjiga traži, ja volim knjigu, obožavam knjigu. Kada je riječ o knjigama, evo danas vidimo imamo tu puno ljubitelja knjiga, što mislite, što oni očekuju od vas i zbog čega, to sam još htjela pitati, zbog čega talijanski, kakvo je bogatstvo tog jezika i kako se uklapa u ovu dvojezičnu sredinu? Moj materinji jezik je talijanski jezik, djedov iz Kanfanara, s njima sam govorila hrvatski, tako da imam to bogatstvo što sam rasla sa dva jezika koji postanu četiri, jer osim standardnih tu je talijanski dijalekt i tu je čakavština, tako da evo po tom pitanju smatram se jako bogatom. Ja ne znam šta ljudi očekuju, ali nadam da šta god ćemo im mi dati da će oni biti sretni i zadovoljni. Rekli ste prije, znači da se uglavnom u knjizi radi o ženskim likovima, koliko je tu možda nečeg vašeg, može li se izbjeći uopće nešto autobiografsko ili je to uvijek u svakoj knjizi? Ponekad čovjek, pretpostavljam općenito, kreće od sebe, od nekih svojih događaja koji mogu biti samo neka inicijalna ideja radi nečega, jer kad bi se ljudima desilo sve ono čemu pišu, bio bi jako težak život i onako je kompliciran, a onda kad čovjek nema više u sebi šta tražiti, onda pohara život prijatelja, susjeda, rodbine, evo tako. Meni se znalo desiti da nisi to napisala. Naravno jesam. Spomenuli ste prije djecu, pa evo pitala bih kako biste njih još više privukli knjizi, čitanju? Čitanjem. Ja sam rasla uz knjige, rasla sam uz Fumetti, Topolino i takve stvari i to je meni obilježilo ne samo djetinjstvo, ja ih čitam i danas. I čitanje, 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 čitanje. Kakvo god, što god. Djeca su stvarno ono prave spužve i mislim da ono što ih naučite, ono će znati cijeniti. Pripremate li još nešto vezano za rad sa djecom? Pa stalno nešto pišem, stalno neke natuknice nešto pišem, postavljam po ladicama, pa ne znam što se na šta odnosi, ali nema veze. Možda za djecu sam već nešto napisao, jedan duža pripovjetka, kraći roman, to još uvijek tamo stoji. I moj je san, to sebi dugujem, jedan roman ambijentiran u srednjem vijeku tu u Istri. Polako, tu se treba dokumentirati, to se ne može ići onako, jer je inspiracija došla, to treba biti onako malo potkovano baš podacima. Tijekom zanimljivog i sadržajnog književnog susreta, Karla Rota je, pričajući većim dijelom na svom materinjem talijanskom jeziku, govorila o svom radu na raznim knjigama i antologijama o zavičajnoj povijesti, uredničkom radu te odnosu prema dijalektu. Na kraju ovotjedne emisije donosimo vam dio atmosfere iz knjižnice grada Vodnjana. Farebo questa serata un po' bilingue, abbiamo detto più lingue, qui c'è una ricchezza di lingue, di dialetti, znači više jezični Vodnjan, grad Vodnjan, istriotski, odnosno istrorovanski, čakavski,
istrovenecki, talijanski, hrvatski književni jezik, svega ima tu. Karla Rota, prva gošća ovog susreta, gdje se upoznaju vodnjanski autori. Odabrali smo Karlu upravo zbog njezine svestranosti, tradutriče, kritika literarija, žurnalista, skritriče, pluripremijata. Karla, ko za jedan instituto Karla, žurnalista, skritriče, odipende, dal contesto? Io nella professione ho l'amore facile. Mi innamoro sempre di quello che faccio e mi disamoro velocemente perché mi innamoro di qualcos'altro. Il giornalismo è una professione e mi piace, ma a lungo andare stanca, anche ad essere pasticcera, ad avere il gelato ogni giorno vicino, il gelato stanca. Adesso sono follemente innamorata della traduzione, mi piace quella. Credo sia forse, sinceramente, la più difficile, quella che richiede più impegno, che richiede più tempo, anche perché io quando traduco qualcosa poi mi perdo magari a leggere un libro intero perché cercavo una parola, ma mi interessava il tema e poi leggevo tutto, ma comunque forse la traduzione. Adesso, se me lo chiedi domani, dopodomani, forse mi innamoro di qualcos'altro. Poštovani gledatelji, završena je još jedna Artistra. Vidimo se ponovo za tjedan dana. Hvala vam što ste nas gledali. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program TV Nove.